Bok, upravo si pokrenuo Žmergo video priručnik za preuzimanje EatThink aplikacija za djecu i mlade. Dopusti nam da ti pomognemo da na svoj mobitel, tablet i računalo preuzmeš besplatne aplikacije i koristiš njihov puni potencijal za zabavu i učenje o održivom uzgoju hrane, kupovini, raspodjeli i njezinom utjecaju na okoliš. Prvo, ne zaboravi se spojiti na Wi-Fi ili ti bežični internet, inače se aplikacije zbog veličine datoteke neće uspješno preuzeti. Obje aplikacije Bornina Pita i EatThink igra preuzimaju se na jednak način za oba operativna sustava, Android i iOS. Krenimo s Androidom. Ono što je važno jest da jezične postavke na svom mobilnom telefonu prije preuzimanja postaviš na hrvatski jezik. Na taj način preuzimaš verzije na hrvatskom jeziku čime aplikacije postaju razumljive svima, a ne samo onima koji se dobro služe engleskim jezikom. Tvoj sljedeći korak je ulazak u Play Store, odnosno trgovinu Play. U tražilicu unesi naziv aplikacije EatThink. Kad ju pronađeš, provjeri ako je opis aplikacije na hrvatskom jeziku. Ukoliko jest, slobodno pritisni dugme instaliraj. Sad ti treba samo malo strpljenja. Pogledajmo. Uspjeli smo! Zaigraj! EatThink igra sastoji se od 3 različite igre kroz koje saznajemo više o hrani i putu koje ona mora prijeći od polja do tanjura na zabavan i interaktivan način. Podijeljena je u 3 poglavlja, od kojih svako predstavlja po jedan od osnovnih koraka u prehrambenom lancu. Proizvodnju, distribuciju i kupovinu. Svako poglavlje sastoji se od igre sa 6 nivoa i tematskih dijelova koji imaju za cilj osvijestiti kako naše prehrambene navike i prehrambeni lanac općenito utječu na svijet. Na isti način, preko trgovine Play, preuzimamo aplikaciju Bornina Pita. A kada ju pronađemo, stisnemo instaliraj i otvorimo. Sada se možeš pridružiti Borninoj avanturi kroz Njam Njam grad, sakupiti posebne sastojke za najbolju pitu od jabuka na svijetu. Za vlasnika iPhonea i iPada priča je vrlo slična. Bežični internet, jezične postavke namještene na hrvatski jezik. Sada krećemo u App Store, u tražilicu unosimo EatThink ili Bornina Pita i evo ih. Opisi su na hrvatskom. Sada smo sigurni da je to ono što tražimo. Pritisni oblačić i pričekaj. Konačno, sada se možemo igrati. Da bismo aplikacije preuzeli na računalo, prvo moramo posjetiti internetsku stranicu www.eatthink2015.org i otvoriti podizbornik EatThink App. Tu ćeš pronaći obje aplikacije i to u čak 2 verzije, a koju ćeš odabrati ovisi o sustavu tvog računala, odnosno da li ima procesor od 32 ili 64 bita. Samo koja minutica i preuzeti folder je već na tvom računalu, tamo gdje si ga pospremio. Kliknemo na mapu i instaliramo. Još jedna važna napomena. Da biste EatThink igrali prosječnom brzinom, tijekom preuzimanja namjesti grafičku postavku na opciju Fantastično. A igrice su upravo takve, fantastične. Želimo ti puno zabave. Nadamo se da ćeš puno toga novoga naučiti kroz igru i postati pravi EatThinkovac koji jede lokalno i misli globalno. Žmergovski pozdrav!